Dobar dan svima. Lijepo je biti opet među vama. Prošlo je neko vrijeme. Prije svega se želim zahvaliti organizatoru Bogdanu, Matjažu i svim drugima koji su doprinijeli da se ovaj lijepi skup danas održi. Ovoliko puno ljudi, stručnjaka na jednom mjestu. Također želim vam svima čestitati na ovim zadnjim postignućima i zadnjoj pobjedi slovenske reprezentacije i vjerujem da će se večeras to nastaviti. Vrlo bitna utakmica. Neka im je sretno. Također se zahvaljujem razredu sportske gimnazije koji će danas biti s nama i ovo sve zapravo pokazati realnim. Htio bih kratko samo predstaviti i trenere. Oni su svi treneri u firmi Biotrening, ali i treneri sa velikim iskustvom u radu s vrhunskim nogometašima. Marin Dadić je nastavnik na Kineziološkom fakultetu i trenutno radi sa nekoliko naših vrhunskih reprezentativaca u nogometu, naše reprezentacije. Također veliko predavačko iskustvo na Akademiji Nogometnog saveza Hrvatske. Aleksandar Petković je skupio iskustvo, međunarodno iskustvo kao kondicijski trener u nogometu, a trenutno radi također s nekoliko naših vrhunskih reprezentativaca. Tomislav Vrlečić je također kondicijski trener, međutim njegova prva specijalizacija je nogomet i on je trenutno nogometni trener u Zagrebu, a također predavač na Nogometnoj akademiji Hrvatskog nogometnog saveza i također radi individualno i nogomet i kondiciju s nekoliko naših vrhunskih igrača. To je jedan mali tim koji će danas veći dio ovog predavanja imati u svojim rukama, a ja ću vam sada samo kazati nekoliko uvodnih riječi i pokušati vas uvesti u temu. Tema je u nekoj mjeri intrigantna. Sad ću vam reći zbog čega. Dakle, nogometni treneri se suočavaju s jednom ozbiljnom temom. Ta ozbiljna tema je vezana za planiranje našeg posla. Fenomen planiranja od utakmice do utakmice, znate o čemu govorim, je jedna od većih opasnosti u području sporta generalno, a u nogometu posebno. Planiranje od utakmice do utakmice je zapravo linija manjeg otpora koja ili na koju smo nekada, posebno nogometni treneri, primorani jer ne znamo hoćemo li doživjeti u poslovnom smislu sljedeću i sljedeću i sljedeću utakmicu. Međutim, razmislite o tome na ovaj način. Ako se radi od utakmice do utakmice, onda planiranja nema. Vi zapravo skrbite o jednoj obitelji, velikoj obitelji. Pokušajte povući paralelu ili analogiju. Zamislite da o svojoj obitelji skrbite od dana do dana ili od tjedna do tjedna. Od utakmice do utakmice. Vaša obitelj bi vjerojatno bila osuđena na propast. Osim toga, pristup od utakmice do utakmice ima korist samo za jednu osobu u cijelom klubu ili možda njegov uži tim, a to je trener. Pristup od utakmice do utakmice igraču ne koristi. Klubu ne koristi. Bližem okruženju ne koristi. Zašto sam ovako počeo? Počeo sam zbog ideje da s vama podijelim naše iskustvo u promjeni paradigme pristupa sportskom treningu. Mi ćemo ovdje pričati samo o pripremnom dijelu treninga. Ali pazite, u okviru pripremnog dijela treninga, podijelit ćemo ga u nekoliko faza, moguće je učiniti veliku investiciju u trenažnom smislu. Najvažniju investiciju. Investiciju u one koji vama donose posao
vlasnicima novac, navijačima sreću, novinarima teme. To su igrači. Bavit ćemo se danas investicijom u igrače. I vjerujte, ta investicija se isplati. Jedna od najvažnijih tema, generalno, jest odgovor na pitanje što mi zapravo radimo kad se pripremamo za trening. Jedan jedini trening. Evo recimo, mi ćemo danas napraviti pripremu, naravno puno dužu, ona ne traje toliko u realnom životu, zbog toga što je ovo danas predavanje. Simulirat ćemo različite vježbe da vama ponudimo mogućnosti kako je to moguće učiniti. Ovo što će danas trajati 75 minuta možda, vama će u realnom životu trajati sa predpripremom i pripremom pola sata, nekada 45, nekada 60, a nekada možda i 75 minuta. Međutim, vratimo se na pitanje. Što vi zapravo, pokušajte sami sebi odgovoriti. Što vi zapravo želite učiniti pripremom za trening? Ovaj trening danas će služiti, odnosno priprema će služiti za simulirani trening visokog intenziteta gdje dominiraju pomoćne igre. Od 4x4 do 6x6. Dakle, visoki zahtjevi. Mi ćemo se danas pripremati za taj trening koji se neće ovdje održati, nego ćemo dati mogućnost kako se priprema za takav tip treninga. Ali puno važnija poruka ovog što ćemo danas pričati jest paradigma, sustav, kako se to može činiti, a da se ne pripremamo, pazite, da se ne pripremamo samo za taj trening, nego da investiramo i akumuliramo sve ono što se može dogoditi u dugoročnom vremenu. Evo vam primjera. Da u predpripremi igrač odvoji 15 minuta dnevno. To je minimalno sat i pol tjedno. Puta 50 tjedana, to je nekakvih 60 do 70 sati godišnje samo ulaganja u sebe, u svoje zdravlje, u prevenciju i u svoj performans, u svoju izvedbu. Još jednom se vraćam na pitanje. Što mi želimo zapravo pripremiti? Ako ste si odgovorili zašto i što radite pripremnim dijelom, ja ću vam ponuditi možda neke mogućnosti koje će vam biti korisne da usporedite sa svojim iskustvom. Pripremamo prvo pokret, pripremamo se za sile koje će se dešavati, a znate da su velike. Pripremamo energiju ili energetski sustav i pripremamo informaciju. Starije generacije su u fizici, ali i u filozofiji učile materija, energija, informacija. I sad ću vam dati jedan primjer kako to nije uvijek tako. Pogledajte ovo. Spomenut ću 3 načina pripreme koji su uobičajeni ili vrlo uobičajeni. Jedan način pripreme, trčanje i stezanje. Znači trčanje u krug i stezanje. Drugi način pripreme, banaliziran. Ispričat ću se zbog toga, ali shvatit ćete što želim kazati. Drugi način pripreme, šela, rondo. Treći način pripreme, tehnički cirkular. Šta nedostaje svakom od njih, svakom od ovih načina pripreme, da biste bili stvarno spremni za ono što će poslije uslijediti? Negdje nedostaje pokret, negdje nedostaju sile, negdje nedostaje energija. Recimo, vi ćete ovdje danas imati pripremu za jaki glikolitički trening, laktatni trening. Rađen je jedan survey, istraživanje, gdje se vidjelo da na drugoj ligi jedne sjevernjačke zemlje veliki broj ekipa uopće nije pogađao pripremom ono što će se dešavati na samom treningu. Nego se priprema za sve tipove treninga zapravo radila na potpuno jednak način. Mi želimo danas s vama podijeliti svoje iskustvo u promjeni paradigme pripreme za ono najvažnije na treningu,
a to je nogometni trening. Kad biste sad sebe upitali, a koji su mi ciljevi te pripreme, vjerojatno bi se to svelo na 2 cilja, osnovna. Prvo, želim da mi je igrač spreman za ono što ću od njega tražiti u glavnom dijelu. I druga stvar, da mi ostane zdrav. Ako smo ispunili to dvoje, napravili smo sve. Kako će to danas izgledati? Podijelili smo cijeli sustav pripreme u 3 dijela. Prvi dio nazivamo performance ili predpriprema. O čemu se radi? Taj tip pripreme je striktno individualan i on ima svoj obavezni i fakultativni dio. U ozbiljnim klubovima danas igrači dolaze minimalno sat vremena prije treninga u klub. Ako je u pitanju doručak, organizirani doručak, u većim, bogatijim klubovima, tada je to minimalno 1,5 sata. U tih sat ili 1,5 sata dešava se posjet fizioterapeutu, presvlačenje, zatim vaganje, ispunjavanje wellness questionarija gdje igrač kaže kako se osjeća, razgovori s trenerom, neki čak izlaze van i rade elementarne tehničke elemente, neki se posvećuju svom tijelu, neki prevenciji, a neki čak rade ozbiljnije zahvate na svom tijelu u kondicijskom smislu. To se sve dešava u predpripremi. Mi ga nazivamo performance. Nakon toga kreće pripremni dio treninga. Ovdje danas ćemo pokazati 2 dijela. Prvi dio se zove tomisabi. Marin će vam ispričati o tome što znači tomisabi. 8 segmenata u kojem pomalo zahvaćate tijelo, ali pazite što zahvaćate. Pokret, sile, energiju i kasnije u specifičnom dijelu, zato smo pripremili jedan dio i na terenu, zahvaćate specifičnost. Specifični ulazak u ono što će se raditi na glavnom dijelu treninga. Kako smo to organizirali? Organizirali smo to tako da podijelimo s vama naše iskustvo elementarnim načinima, elementarnim vježbama, da vam pokušamo predstaviti najbolje predstavnike tih vježbi, tih sustava rada koji će dečki moći izvesti. Imamo sreću da su dečki dobro školovani, dobro obučeni i da naprosto ta cijela priča je izvediva i nije skupa. Ovo ovdje sve što vidite, napravili smo jednu simulaciju, možda ću pogriješiti, ali sasvim sigurno nije skuplje od 1000 eura. Znate li koji je najskuplji dio opreme, mali, jedan item opreme koji se danas ovdje nalazi? Šta mislite? Nogometna lopta. Dakle, ovdje ne postoji ni jedan pojedinačni dio opreme koji je skuplji od nogometne lopte, a cijela investicija za klub ili za pojedinca je cca 1000 eura. Ako je 1200, ispričavam se. Ako je 800, ispričavam se. Tako smo prilagodili i vježbe. Da je oprema prilagođena tome da se može primijeniti svugdje, u svim uvjetima, i da su vježbe takve da se mogu primijeniti u svakom klubu, u svakoj kategoriji, bez obzira što je ova kategorija 17-18, i kod svakog trenera bez dubinskog ulaza u suštinu. Naravno, bilo bi idealno da to radi kondicijski trener, međutim, dobro obučen nogometni trener koji ulaže u sebe može to provoditi silom prilike ako već nema kondicijskog trenera. Ovo je bio uvod. Mi ćemo sad krenuti naprijed. Dečki, molim vas da dođete ovdje. Prvi dio će voditi Aco. Dakle, prvi problem koji ćemo obrađivati u ovom segmentu je kronični problemi sa zadnjom ložom. Tu znamo da toga se bojimo jer kad igraču pukne zadnja loža, obično ta ruptura traje 2 do 4 tjedna, izgubili smo igrača. I ovo je jedan set vježbi koji će nam pomoći
da tu ložu koja većinom nije zapravo slaba, nego ona odrađuje posao koji treba odraditi i glutalna regija i trbušna regija, da probamo te mišićne skupine aktivirati, integrirati u pokret kako bi onda kad dođemo u kasnije segmente, koji je timski dio, ona zapravo ne bi morala raditi dupli posao i na kraju unutar tolikog ogromnog volumena rada da ne bi došlo do ozljede. Dakle, prva vježba je klasični glute bridge, to smo već vidjeli dosta puta, s tim da je vrlo bitan naglasak da noga nije, da noga nije na podu. Kad je noga na podu u ovom pokretu, imamo opet povećanje aktivacije stražnje lože, što opet dovodi do toga da umjesto muskulature koju smo htjeli aktivirati, a htjeli smo aktivirati glutalnu regiju, mi opet prebacujemo naglasak na zadnju ložu, čime opet zapravo jačamo disfunkciju. Ovo je osnovna varijanta gdje jačamo konekciju između glave i glutalne regije kako bi se ona mogla uključiti, kako bi igrač zapravo osjetio taj mišić. Kasnije izvodimo sljedeću varijantu u kojoj dodamo još jedan nivo težine, dodajući bend koji onda stimulira i druge mišiće glutalne regije. Zatim idemo u pokret gdje integriramo glutalnu regiju kroz pokret, stabilizaciju trupa. Isto to u sljedećoj fazi radimo na jednoj nozi, koja je puno teža varijanta. Hop. Samo ispružimo nogu i gledamo da imamo ravninu, gležanj, koljeno, kuk, ramena. Znači, glutalni mišići ne bi smjeli tu popustiti i morali bi ostati na istom mjestu. To bi bila prva stvar koju ćemo učiniti kako bi aktivirali glutalnu regiju. Zatim, integriramo pokret glutalne regije i stražnje lože. Opet ulazimo u poziciju koju smo bili u prvoj vježbi i ekscentrično samo radimo leg curl. Dakle, cilj je i dalje ovdje da ta glutalna regija drži stabilnost dok loža izvodi pokret. Ekscentrični dio se radi prva varijacija je ekscentrična, zato što je to izrazito zapravo već teška vježba na ložu, a u drugom dijelu radimo i koncentriku, što je napredna vježba. Međutim, kada to igrač može izvesti u ponavljanjima od 8 do 15 ponavljanja, onda već možemo biti sigurni da je integracija glutalne regije i stražnje lože dobra, te da najvjerojatnije neće doći do ozljede. U ovoj vježbi imamo daljnju integraciju u pokret funkcionalni koji vidimo na terenu. Dakle, kao kod koraka u sprintu imamo integraciju glutalne regije i mišiće stražnje lože, s tim da zbog biomehanike samog pokreta ovdje je naglasak takav da igrač mora prvo aktivirati glutalnu regiju kako bi uopće mogao izvesti taj pokret. I zadnja vježba se zove Mountain Climber, gdje vidimo strukturu kao kod sprinta. Tu je naglasak na sporoj izvedbi kako bi trup, abdominalna muskulatura odrađivala stabilizaciju, a fleksori kuka, nevezano za abdominalnu muskulaturu, radili fleksiju kuku, tako da opet ne dolazi do pretreniranja. Jer problem kod stražnje lože je isto taj, ako su fleksori kuka prenabijeni, zato što abdominalna muskulatura ne odrađuje svoj posao, onda oni moraju isto kao i stražnja loža odrađivati dupli posao, što opet dovodi do toga da se oni skvrče. Kako se oni skvrče, glutalna regija više nije na mjestu iz kojeg može izvoditi svoju zadaću i opet sve prelazi na stražnju ložu. Hvala. Molim grupu 2. Da li ima
kakvih pitanja, samo jedno brzinsko dok se dečki stave, da li je ovdje više manje sve jasno? Dobar. Sljedeća stvar je problem kvadricepsa, zapravo rectus femoris. Isto mišić koji se zna često kronično povređivati. Problem je upravo, dakle, startna progresija je opet razina na glutealnoj regiji, jer nju moramo uvijek ispočetka aktivirati u svim sportovima koji su vezani za sprint. Može, druga varijanta. Dobro. Evo, odlično. Skinimo ante. Može. Kod kroničnih problema kod rectus femorisa imamo problem taj da nam mišić psoas major ne odrađuje svoj posao, te rectus femoris mora odrađivati stabilizaciju i produkciju sile za taj mišić. Kako bi to uspjeli proizvesti, povučemo poziciju koljena iznad 90 stupnjeva i onda zadržavamo tu poziciju. Ispruži jednu nogu i drži tu. Dakle, ako vidimo kod sportaša u ekstenziji, kad mu vuče nogu da on ne može zadržati tu poziciju, znači da ima slab psoas, koji je prvi znak da će taj sportaš najvjerojatnije non stop koristiti rectus femoris, što će opet u konačnici dovesti do overuse ozljede, zbog čega će se on zbog čega će doći do ozljede. Ovim načinom radimo na novo repatterning, tako da naučimo da psoas odrađuje svoj dio, da abdominalna muskulatura stabilizira, a da noge rade ekstenziju u zglobu kuka. Nije u halo. Ok. Nastavljamo u istom tonu. Dakle, da bi naučili razliku između stabilizacije u trbušnoj regiji i da bi psoas odrađivao posao koji bi trebao raditi, imamo opterećenje na rukama koji aktivira abdominalnu muskulaturu i opet imamo isti pokret ekstenzije u kuku, gdje sad stabilizaciju radi abdominalna muskulatura, a noga odrađuje ekstenziju. U ovoj vježbi imamo aktivaciju abdominalne muskulature i jačanje muskulature rectus psoasa majora, zato što ovo opterećenje koje ga vuče mora aktivirati tu muskulaturu, pogotovo kad noga dođe u poziciju od 90 stupnjeva prema gore. Nakon što smo to napravili, možemo pustiti? Skini. Nakon što smo napravili prvu varijaciju, radimo drugu varijaciju u kojoj će on tu snagu koju je sad dobio i aktivirao psoas, on će sad staviti brže. Opteretiti psoas u što većem tempu kako bi mogao to iskoristiti kad bude radio maksimalni sprint. Možete. Treći problem koji ćemo odrađivati, to je problem aduktora i ozljeda aduktora. U prvoj vježbi imamo Copenhagen aduktor vježbu. Dakle, to je izolirajuća vježba za aduktor. Ovo je jedna lakša varijanta. U drugoj varijanti, može? U drugoj varijanti, dakle, zbog
razlike u polugi je puno teže za izvesti. Tako da aktiviramo točno taj mišić koji zapravo želimo. Može druga? U ovoj varijanti, dakle, lateralni iskorak, imamo situaciju u kojoj jedna noga odrađuje aktivaciju, a drugu imamo istezanje u aduktornoj skupini. Time polako dolazimo u stabilnost i imamo integraciju jednonožnog stava sa core muskulaturom i radimo na senzibilnosti aduktorne regije. Može 3. Može 3. Ovo je sljedeća izolirajuća vježba za aduktornu regiju. Izgleda jednostavno, međutim vrlo je intenzivna i radi integraciju između aduktorne regije jedne i druge noge i trbušne muskulature zajedno sa mišićima glutalne regije. I zadnja verzija je iskorak sa dijagonalnim pokretom prema iza koji izdužuje aduktore, aktivira ih u koncentričnom pokretu, stabilizacija jednonožna sa aktivnom core muskulaturom. Dakle, vježbe koje se ovdje odrađuju tako da budu dovoljno jednostavne da ih sportaš može shvatiti, da budu pogođene u smislu biomehanike s ponavljanjima koje bi trebala biti u većem broju od 8, 12, možda do 15 ponavljanja, zato što nisu toliko intenzivna jer nema vanjskog opterećenja. Mogu se raditi s vanjskim opterećenjem, mi ih ovdje nismo htjeli raditi, međutim u njima najbolje biti vrlo oprezan i rađe kroz veći broj ponavljanja doći do željenog cilja. Hvala. Još nešto o performansu, o predpripremi. Mi smo se dotakli samo najosjetljivijeg zdravstvenog dijela u nogometu. To su mišićne ozljede. Preko 40% svih ozljeda u nogometu su mišićne ozljede. A ove 3 ozljede čine preko 80% svih mišićnih ozljeda. Zato smo namjerno gađali ono što se najčešće dešava. Međutim, da se ne bi krivo razumjeli, ozljede i prevencija nisu jedini cilj performansa. Temelj ovog načina rada je individualizacija. Vi ste vjerojatno čuli kako se danas pojavljuje termin personalizirana medicina, gdje se kaže pravi lijek za pravog čovjeka u pravo vrijeme. Da jedan te isti antibiotik za jedan te isti problem ne uzimaju svi ljudi na jednak način. Kao primjer, kineziologija, sportska znanost, je u tom pravcu otišla prije jednog stoljeća u personalizaciju. Ovaj dio priče koji se odnosi na kondicijsku pripremu je danas postao fenomen utoliko da se u timskim sportovima kondicijska priprema pretvorila u individualnu disciplinu. Kondicijski treneri su sve manje na terenu i sve se više bave laserskim ciljanjem i brigom o sportašima i izvan i prije i poslije jednog treninga. Dakle, prema iskustvu našeg rada s vrhunskim igračima, ali i sa mladim igračima nižih kategorija, trenutno imamo u našem pogonu igrače o kojima individualno skrbimo od 9 godina, najstariji je 34. Ono što je jako bitno i što je za sve jednako, u tom dijelu, tih sat vremena prije treninga ili 15 minuta prije treninga, radi se različitih sadržaja. Dakle, imamo sportaše koji u tom segmentu, u tom vremenu potroše vrijeme na jaki trening jakosti, na jaki trening snage. Neki se bave svojom individualnom tehnikom, neki ovom prevencijom,
Neki rade čak pripremu za brzinski trening, ali je ključna stvar da je ona laserski programirana za točno tog čovjeka, za točno tog sportaša, za točno tu osobu, a mi o njoj znamo sve temeljem dijagnostike, temeljem praćenja i temeljem subjektivne procjene. Idemo korak naprijed, idemo na nešto opsežniji dio koji se zove Tomisabi. Marin će vam kazati što znači i koji su to segmenti Tomisabija. Da vas samo podsjetim, mi smo sada već ušli u timski, zajednički, pripremni dio treninga. Marine? Dobar dan svima. Kao što je profesor Jokić najavio, ja ću vam danas predstaviti jedan vrlo zanimljiv koncept uvodno pripremnog dijela treninga, skupnog dijela treninga. Sad vi se možete pitati šta sad ovi kompliciraju. Pa ja dobro radim uvodno pripremni dio treninga. Međutim, ne kompliciramo. Želimo što više pojednostaviti stvari. Sad ćete vidjeti kroz ova sva slova tog Tomisabija, jer svako slovo u riječu Tomisabi znači nešto, vidjet ćete kako se jedan segment nadograđuje na drugi. I kako sve zapravo radimo, a da bi taj moj igrač u glavnom dijelu treninga bio maksimalno učinkovit. Da njegovi pokreti budu dobri. Da bude spreman biomehanički i energetski, kao što ste čuli od profesora Jokića. Dakle, koncept se zove Tomisabi. Prvo slovo u riječi Tomisabi je slovo T. T je temperiranje. Vi možete lagano i početi. Što je temperiranje? Temperiranje je dizanje radne temperature. I tako najčešće ulazimo u trening. Dakle, Aco, možete krenuti. Temperiranjem uvijek ulazimo u trening. I što je zapravo temperiranje, odnosno kako ga radimo? Radimo ga tako da često trčimo 2, 3, 4 kruga oko igrališta. Dignemo igračima radnu temperaturu, međutim ne dignemo im što? Fokus. Ovim vježbama, kao što je neka bazična elementarna tehnika odbijanja lopte nutarnjom, punom, glavom, ramenom, koljenom, to su sve vježbe s kojima zapravo kalibriramo nešto što nas čeka u glavnom dijelu treninga. Daj im kompleksnu vježbu, jer samo ponavljanjem oni mogu doći do neke izvrsnosti. Živi primjer je profesor Jukić i njegov sportaš Ivica Olić. Nedavno sam gledao njegove videe na YouTube s kojim je taj čovjek dijelovima stopala zabijao golove i kojim dijelovima tijela. Zašto? Zato što su to ponavljali. Ponavljali su različite vježbe elementarne tehnike. Kada? Pa u pripremnom dijelu treninga. Da bi podigli radnu temperaturu, odnosno da bi tehnički možda bili bolji. Jedan od načina je vijača. Pa dečki, možete slobodno vijaču. Možete vijaču. Jedan od načina je vijača. Vijača je pa možda i glupi rekvizit. Svi smo ga puno puta vidjeli. Ali što razvijamo vijačom? Za djecu je jako bitna. Jer razvijamo njihovu stabilnost stopala. Stopalo je bitno za njega kao 19-godišnjaka. Jer je stopalo prvo u kontaktu s podlogom kad on igra nogomet. Kad će on biti u small-sided games, njegovo stopalo će biti prvo u kontaktu s podlogom i on je brz onoliko koliko može sile reakcije podloge manifestirati prema gore. Jedan od najbazičnijih elemenata je vijača. Skokovi s vijačom. Možemo raditi temperiranje. Jel' tako? Vrlo jednostavno. Treći segment kako raditi temperiranje su vježbe kroz spodne ljestve, SEQ ljestve. Puno puta smo ih vidjeli. Pa recimo najbazičnije vježbe sada radimo na koordinaciji, radimo na frekvenciji pokreta, radimo na njihovom fokusu koji je bitan za glavni dio treninga. Pa recimo da im damo zadatak. Ajde, žmirenjem radiovenog EKG. Znači, da žmirenjem, jel tako, pokušaj točno izvesti pojedinu vježbu. Ima smisla, jer razvijamo njihovi fokus. Nakon temperiranja, što smo digli radnu temperaturu, idemo u sljedeći dio Tomisabija. To bi bilo O.
odnosno opuštanje. Opuštanje smo često vidjeli i često fitness treneri koriste opuštanja, valjanja, masiranja. Ako sad pogledam ove dolje igrače, što zapravo oni rade? Oni se valjaju, oni opuštaju mišiće, odnosno svako od njih ima svog osobnog fizioterapeuta. Dakle, istražuju svoje tijelo, igraju se sa svojim mišićima, odnosno masiraju se. Masirat se možemo sa nogometnim loptama. Možemo. Da bi opustili mišiće koji će biti aktivni u glavnom dijelu treninga. Lože, kvadricepsi, listovi, aduktori, abduktori. Sve su bitni mišići sa aspekta mišićnog sustava. Bitni su i moraju se dobro aktivirati da bi bili zdraviji, da bi imali veće performanse, bolje performanse u glavnom dijelu treninga ili utakmici. Možemo se valjati valjcima koji su malo skuplji. Ne trebaju nam nužno. Imamo nogometne lopte. Možemo se valjati i na lopticama, kao što su recimo medicinke, tvrđe lopte, ali i manje loptice, da bi dublje ušli u strukturu mišića i što napravili samo masažom. Pripremili tijelo na idući korak u tom sadnju, a to je mobilizacija. Jer, pričao sam na početku, kako često radimo uvodno pripremni dio treninga? Trčimo i nakon toga se istežemo. Istezanjima zapravo vežemo puno jače čvorove u našem mišićnom sustavu, u našim mišićima i zapravo uništavamo sposobnost kontrakcije mišića. Sporiji smo. Valjanjima igrači postaju brži. Vijačom igrači postaju brži. Sigurno. A sve su to neke sitni detalji, kao što profesor kaže, laserski precizno dozirani da bi igrači bili konkretniji, bolji, kvalitetniji. Prelazimo iz opuštanja, prolazimo u mobilizaciju. Vidimo u prvoj skupini, ovi igrači imaju problema sa strašnom stranom natkoljenice, sa ložom. Pa zato ću ja kao trener njima dati neke antibiotike, dati neke lijekove da bi stegnuli tu svoju ložu i da bi stvorio opet preduvjete, temelje za nešto što će ih čekati, jer će ta loža sigurno biti jako aktivna. Ovi igrači imaju problema i sa kukovima, a vidimo neke osnovne elemente istezanja, odnosno mobilizacije kompletnog dijela kukova. Kukovi su zapravo skočni zglog. Ako stanemo uspravno, pokušamo skočiti, ne možemo skočiti samo iz tako gležnja. Moraš iskoristiti kukove. Zato moraju biti mobilni. Moraju biti pokretljivi. Jer što su pokretljiviji, mogu projicirati puno veću silu. Pa ću ih istezati na ovakav način. Da ću kleknuti na koljeno, dignuti visoko ovu ruku u strop. Ako je dignem visoko, pa znači da ću cijelu ovu liniju jako nategnuti. I jako ću dobro pogoditi taj psoas o kojem je Aco u prethodnom dijelu predavanja pričao. Dobro ću ga istegnuti, stvorit ću preduvjet mobilnosti, sprinta, promjene smjera kretanja, skoka, doskoka, bekovskog plesa, sve ono što me čeka biomehanički u nogometnoj igri. I ono što najviše koristimo, to je ovaj tip istezanja, dinamičko istezanje, koje isto u svojoj nekoj suštini radi na brzini. Jer ako se istegnemo dinamički prije treninga, pa sigurno da će mišići biti aktivniji, brži, bolje će se kontrahirati i igrači će mi biti bolji. Zato ja osobno preporučujem dio statike i dio dinamike. Kad istežeš ložu, recimo statički, pokušaj imati uspravan donji dio kralježnice. Ne želimo, pogotovo kod mladih igrača, nepotrebno imati savijanja u njihovoj kralježnici. Želimo da je neutralno. Dakle, nakon istezanja prelazimo na slovo S, a to je stabilizacija. Sad, moje pitanje vama. Što je bitnije za uspjeh u nogometu kod mladog igrača? Da li pokretljivost ili stabilnost? Ili ovo što ćemo sad raditi u ovom dijelu treninga? Neko bi odgovorio pokretljivost, neko stabilnost. Oba odgovora su naravno točna. Međutim, mobilnost, pokretljivost i stezanje
je preduvjet ovoga. Preduvjet nekim aktivacijskim vježbama, nekim vježbama stvaranja kontrole sile koje su bitne u nogometu. Ja želim da moj sportaš koji ima 19 godina dobro zagrije trup, mišiće trbuha. Ovo je vježba s kojom se on super odupire sili gravitacije. Ovo su vježbe puno važnije od trbušnjaka. Njegova kralježnica je u neutralnom položaju. On se sad može dobro remplati. On je sad jak, on je sad čvrst. Ja mu stvaram naviku da se on dobro rempla i da bude recimo čvrst u nogometnoj igri, da ima stabilnost ruka. Ova vježba je jako zanimljiva, pokušajte. Recimo, on može zatvoriti oči, pa da ti brzo guri. Što on brže gura, on što više mora aktivirati svoj trbuh, da bi se odupirao silama. Dakle, moramo aktivirati trbuh, moramo aktivirati kor. Treneri prije 15-20 godina, to su najčešće rekli, ajmo napraviti trbuh leđa na kraju treninga. Da li trbuh leđa na kraju treninga ima smisla? Nakon što razumijete sad možda i na tragu sve ove priče, pa ne baš. Jer trbuh leđa ne pretvaramo u ništa. Pretvaramo u odlazak kući, u statičko istezanje, odlazak na tuširanje. Ovo sad, aktiviranjem trbuha, gluteusa, lopatica, pretvaram kasnije u nogometnu igru. Jer ja želim da je njegov trup aktivan kad igra nogomet, a ne kad ide na istezanje. Ok, recimo vidimo ovdje vježbu aktiviranja lopatica. Mladi nogometaši često imaju loše posture tijela, loša držanja tijela, posture bodybuildera, jer im je lopta dolje i često je kompletan vid, jel tako, kompletan taj neki vision, usmjeren prema dolje. Često imaju narušene posture tijela, ne samo zbog nogometa, nego i zbog škole. 8-9 sati dnevno sjede. Nisu krivi za to. Pa zato smo mi tu kao treneri, da bi im to na neki način ispravili. Kad najučinkovitije, kao pripremnom dijelu treninga. Kroz neke vježbe aktivacije, neke vježbe stabilizacije. Nakon stabilizacije prelazimo u segment aktivacije. Stabilizacija i aktivacija zapravo mogu ići pod jedno slovo, ali smo ih razdvojili. Aktivacija je globalna stabilizacija. Koje vježbe možemo koristiti? Recimo, čučanj. Čučanj ne radim da bi mi noge bile jače, nego da bi on bio bolji u centralnoj poziciji koja ga očekuje na nogometnom terenu. Što je centralna pozicija? Pozicija polučučnja. Što je on bolji u poziciji čučnja, a bit će mi sigurno brži i bit će mi puno učinkovitiji, ekonomičniji, efikasniji na nogometnom terenu. Taj čučanj koji je sunožan možemo pretvoriti u recimo neke iskorake. Pa napravi jednu seriju po 3+3 svaka noga prije treninga, pa ćemo probuditi taj neki mišićni potencijal. Jer ga naprosto moramo probuditi da bi opet što bili učinkoviti. Neke od tih vježbi možemo koristiti i medicinke, možemo koristiti opterećenje, dozvoljeno je, ali naravno kod igrača koji imaju zadovoljavajuću tehniku. Osim čučnjeva možemo koristiti, odnosno možemo se igrati sa još nekim pokretima. To bi bio sklek. Ajmo svi dolje. Ok, idemo u poziciju skleka. Može. Dakle, aktivirao sam donji segment tijela, a idem sad malo se igrati sa potiscima. Nešto ću gurnuti. Iako to možda nije specifično nogomet. Ali guranja su bitan dio aktivacijskog, stabilizacijskog niza u tom sadiju. Znači, napravit ćemo jedan čučanj, napravit ćemo jedan iskorak, napravit ćemo jedan potisak i možemo napraviti jedno što vučenje, odnosno aktivirati lopatice. Nemamo skupih rekvizita, ali možemo podijeliti u parove. U parovima su u paralelnom položaju ili u iskoraku i povuci. Aktiviraj lopaticu, aktiviraj taj stražni lanac koji je bitan za posturu tijela,
zadržanje tijela, jer se iz tog dijela tijela onda može aplicirati najveća moguća sila. Nakon aktivacije, stabilizacije, aktivirali smo mišićni sustav kompletno. Idemo u jedan dio prevencije. To je balans. Pa možemo u balansu. Svi ćemo stati jednorožno. Da li je ova pozicija specifična nogometnoj igri? Vama možda i ne. I sigurno da nije. Ali se nogometaš tijekom utakmice, tijekom treninga često nalazi u jednonožnim pozicijama. Udarac po lopti, jednonožan doskok, promjena smjera kretanja. Moraš biti učinkovit jednonožno. Da ne pričamo sad o nekim drugim stvarima, da mladi nogometaši, seniorski nogometaši imaju intenciju gaženja po vanjskom bridu stopala. Vanjski brid stopala. Pa onda moramo i centrirati stopalo kroz vježbe balansa da bi on bio bolji u sprintu, da bi se bolje zaustavio, skočio, doskočio i napravio nešto što ja želim od njega. Različite su vježbe balansa. Možemo stati na jednoj nozi, kružiti kukovima, to može biti u nekim dinamičkim uvjetima, naskakati na nešto, pa recimo ili sa nogometnom loptom u paru, gdje ti zapravo zahtijevaš od igrača da ima stabilizacijske efekte u stopalu. Sad smo prešli na dinamiku, želimo čvrsti doskok, dobar doskok, dobar jednonožni položaj, zbog opet toga jer nas to čeka u glavnom dijelu treninga i na utakmici. Odlično. Zadnji dio Tomisabi principa je slovo inervacija. Inervacijom budim živčano-mišićni potencijal. Znači, ako smo digli temperaturu, razvili mobilnost, razvili pokretljivost, radili na tetivama, mišićima, fascijama. Ako smo u drugom segmentu nešto aktivirali i djelovali prevencijski na taj sustav, zadnji kompleks vježbi bi bile vježbe sprinta. Koje vježbe sprinta možete raditi? Pa sve one vježbe, mehanike, tehnike kretanja bez lopte. Pa ću isto tako u ovom dijelu treninga kalibrirati kretnje. Moći ću ih individualizirati, pa će bekovi možda raditi duži sprint. Stoperi će imati možda malo više bekovskog skokova. Napadači će možda imati malo više zaustavljanja, lateralnih promjena smjera kretanja, odnosno izvodit ću vježbe u maksimalnoj brzini kretanja, nešto što je specifično u mojoj poziciji. I napravit ću ih ne više od 5. U, naravno, nekom koridoru od 5 metara. I time ću zapravo i vježbat mehaniku i tehniku kretanja bez lopte. Jer vraćamo se na opet utakmica traje 90 minuta. Koliko se igrač u tih 90 minuta kreće s loptom? 2 minute, 3 minute. Koliko se kreće bez lopte? 87 minuta. Kad to vježbamo, kad to radimo? Često, u glavnom dijelu treninga naravno, ali u suhim uvjetima, gdje ćemo zapravo djelovati na njihovu mehaniku i tehniku i zapravo ćemo mehaniku i tehniku unapređivati. Možemo raditi u segmentu uvodno pripremnog dijela treninga, odnosno kroz neku inervaciju. Važan dio inervacije, za kraj, je zaustavljanje. U jednom nogometnom treningu u utakmici ima 20% više zaustavljanja, kočenja, deceleracija, nego akceleracija, polazaka u sprint. Zato ćemo mi kao treneri isto biti pametni i raditi ono što radi moj igrač na utakmici. Zaustavljati se. Učit ću tehniku zaustavljanja, da bi oni bili brži i da bi oni napredovali u nekim segmentima nogometne igre. Pitanje bit će na kraju sigurno postavljeno, da li raditi Tomisabi i pre-formance prije utakmice? Odgovor je da. Jer ako navikneš igrača na ovakve segmente pripreme, u svim sustavima u kojima je profesor Ljubić pričao, onda definitivno takav antibiotik, takvu pilulu ja dati naravno prije utakmice. Hvala za sada i očekujem pitanje.
Idemo se kratko vratiti na suštinu pripremnog dijela treninga ili pripreme za trening. Pa ću samo spomenuti. Pripremamo pokret, pripremamo sile, pripremamo energiju i pripremamo informaciju. Što smo dotaknuli u prva dva dijela dominantno? Pokret i sile. Fali nam energija. Dakle, mi se ovim ovdje nismo približili energetskim zahtjevima glavnog dijela treninga. I se sjećate šta smo rekli da je glavni dio treninga? Pomoćne igre visokog intenziteta, recimo ovako, da su to pomoćne igre koje će se dešavati u 4 seta po 3 minute sa 2 minute pauze. 4x4, 6x6, nije bitno. Dakle, u ovom dosadašnjem dijelu mi se nismo dotaknuli energije, odnosno mi nismo energetski pripremili organizam na ono što će doći. Mi smo ga pripremili neuromuskularno, mi smo u ovom trenutku zaštitili organizam, napravili jedan prirodni korzet kojim sad oni trebaju u sljedeću fazu. Ta sljedeća faza je zapravo prijelazna faza. Neki treneri ovu fazu već uvlače u glavni dio treninga. Ja sam skloniji razmišljanju da se te uvodne vježbe zapravo stvaraju, odnosno pozicioniraju u pripremnom dijelu treninga kako bi sad u zadnjem dijelu, a njega će Tomo voditi, pripremili energiju i pripremili glavu, dakle tehničko-taktičke zahtjeve za ono što će poslije doći. Vraćamo se na onu konstataciju s početka. Uspijevamo li pripremiti organizam naših sportaša točno za ono što od njih tražimo? To je jedna od naših glavnih zadaća. Pazite, to je odgovorna zadaća. Jer ako ga želite spremnim na treningu, pripremite ga za ono za što ga želite spremnim na treningu. Jel postoji logika? Ako ga želite zdravim na treningu i poslije treninga, zaštitite ga za ono što dolazi u tom dijelu treninga. Zdravija i jednostavnija logika čini mi se da ne može ni postojati. Dobar dan svima. Lijepo vas je vidjeti u ovom broju. Prebacujemo se na teren. Ponavljam filozofiju od profesora Jukića. Sve ovo radimo kako bi što bolje pripremili naše sportaše, odnosno nogometaše na ono što nas čeka u glavnom dijelu treninga. Pretpostavka je da se pripremamo na medium-sided games, što znači namjer igrača 4x4 do 6x6. I nekako sam ovaj koncept osmislio u dva segmenta. Prvi segment odnosi se na nogometne pokrete i na nogometne situacije. Šta to znači? U prvom dijelu gdje koristimo nogometne pokrete u nekakvom cirkularnom sistemu rada, gdje oni imaju kratke paseve, jake paseve, vođenja lopta, ono sve što nas čeka u nogometnim situacijama. Krenut ćemo odmah u pojašnjavanje ta dva cirkulara. Sastoje se iz dvije grupe. Jedna će stati ovdje. Cilj ove stanice jest svako ja. Na jednu stanicu. I ovdje ja. Dakle, u ovom cirkularu projeciramo kratke paseve u srednjem režimu rada gdje previše ne opterećujemo energetski sustav tako da oni mogu što veći fokus staviti na samo izvođenje, to jest nogometne pokrete koji će se desiti tamo kasnije u nogometnim situacijama. Može. Idemo demonstrirati, dečki su obavješteni. Znači, kratki pas, dupli, duži pas. Dobar, ponovit ćemo.
Dakle, ovdje nas očekuje dupli pas, imamo nešto duži pas, dupli pas i ovdje ćemo tražiti od ovog igrača da što jače odigra tu loptu. Znači nešto što će ga tamo čekati u onoj situaciji. Možemo krenuti ovdje. Drugi cirkular. Ovaj cirkular osmišljen je sa segmentima vođenja lopte, kratki pas i nešto duži pas, opet ta jačina pasa koja će biti izražena igrača koji zapravo prima takvu loptu. Može krenuti. Kada je riječ o trajanju ovakvih vježbi, iz iskustva kojeg sam prošao, ne bi ovo provodio više od 10 minuta. Jednostavno ovakve vježbe igračima postaju monotone i jednostavno nećemo dobiti totalnu aktivaciju u punom smislu izvođenja same vježbe. Tako da već sad napravio sam 2 grupe koje će se sad u jednom trenutku zamijeniti kako bi opet prošli ove elemente koje sam naveo i dao da se što bolje pripreme na pomoćnu igru koju ćemo dalje odgasiti. Može, brzo. To. Može, kreni. Isto tako, vezano za poticanje trenera svakako je poželjno, jer masu puta doživimo da igrači jednostavno sporije ulaze, jednostavno im je potreban taj poticaj da oni shvate koliko je to potrebno da rade apsolutno svaki taj pokret na 100%. Jer kada mi pričamo o volumenu broja ponavljanja, nije isto da li ga on izveo na 100% ili ga je izveo onako, tek tako da ga izvede. Dobar. Ono što još želim spomenuti vezano za ove cirkulare, za nogometne treninge. Ove cirkulare možete osmišljavati u onim segmentima na temelju analize utakmice. Znači možete raditi u prvoj, drugoj, trećoj zoni, da li je to linija obrane, veze ili napada. Znači u zagrijavanju možete raditi nogometne pokrete s kojima oni imaju problem. Ako me pratite. I to svaki put iskoristiti u zagrijavanju, jednostavno ćemo skratiti to vrijeme učenja nekakvih takvih pokreta koji su možda i nepotrebni u glavnom dijelu prednje. Dobro, dečki, stani. Evo sad ćemo preći na igru 6-2. Dobro, igra je bila smješena za 6 protiv 2. Dakle, kada stvaramo ove igre, bitno je pojasniti uloge napadača i obrambenih igrača. Šta to znači? Uputa napadačima da koriste prostor po dubini i po širini. Uloga napadača bit će što prije oduzeti loptu, ali prije nego što krenemo dalje, moramo definirati zadatke. Zadaci napadača jesu 2 dodira, ostvari 10 dodavanja, to znači da su ostvarili 1 bod. Isto tako, obrambeni igrači koji će ulaziti unutra trebaju spriječiti tih 10 dodavanja i ako to naprave, oni su ostvarili 1 bod. Zašto je to bitno?
to bodovanje. Bitno je radi njihovog angažmana i radi tog natjecateljskog duha. Moramo razvijati uvijek natjecateljski duh. Da ovu igru radimo bez ovih bodovanja, oni će to raditi tek toliko da rade. Ovako kada njih mi stavimo u uvjetima gdje se oni natječu, bijela ekipa protiv zelene ekipe, dobijamo dodatan angažman i one prije segmenti koji sam vam pojašnjavao da rade na 100%, što je zapravo srž. Da rade rađe 6 minuta na 100% nego 12 minuta na 70-80%. Na kraju krajeva znamo i svi šta nas čeka na nogometnoj utakmici. Jednostavno 100% stvari nas čeka. Može krenuti. Nakon 3 dodavanja krenut će prva dvojica oduzimanja lopte. Dobar. Kada nam se ovo desi, vidimo već sami, pretpostavimo pa ovo je prelagano za napadače. Stavit ćemo prvi otežavajući segment, a to je smanjit ćemo broj dodira na 1. Može? Ajmo, kreni. Može. Evo ga, pogreška. Gubite bod. Dobro. Ajmo van. Dobro. Znači, čim se desi pogreška, a desila se, znači našli smo ju mi kao treneri, idemo dalje. Vježba ide dalje. Za bijelo, može dalje. Znači, potrebno je konstantno poticati, ubacivati lopte da igra što manje staje, da se desi što veći broj akcija, da dobijemo što kvalitetniji sadržaj i što kraće period. Stanite, sad smo desili da nam se jedna situacija vrlo bitna, ono što nemamo u ovim stvarima. Cirkularima. Znači, u cirkularima nam se desi da razvijamo nogometne pokrete koji ne razvijaju komunikaciju među igračima. A postoje naravno verbalna i neverbalna komunikacija među igračima i ne postoji donošenje odluka. To je taktički zahtjev. Upravo ove igre nas pripremaju za onaj sljedeći zadnji korak, to je ta glavna vježba, glavni sadržaj, recimo 5x5. Upravo ovdje se desila greška u komunikaciji verbalnoj. Znači, suigrač nije sugerirao da mu dolazi igrač s leđa i odmah gube loptu. Ali to nam je opet loše jer imamo mali broj akcija i češće se to dešava. Zašto ovo sve govorim? Jer upravo je taj coaching, to donošenje uputa, stalno, konstantno stvaranje pritiska na igrače da budu fokusirani, vrlo bitno je to u samom uvodnom dijelu treninga. Ako to ugradimo u uvodnom dijelu treninga, nikakav problem nećemo imati u glavnom sadržaju. Ajmo još par ponavljati, može? Dobar, šta nam se sad desilo? Napadači su se adaptirali već na prostor i u ovom segmentu projicirat ćemo sljedeću varijantu otežavajuću. Bijeli, odite unutra, stavit ćemo 3 protivničke igrače. Odite zeleni van. Zeleni, odite obrambeni igrači sada. Znači, bijeli će biti napadači, imamo ih 6. Znači, vrlo brzo prolazimo kroz ove sadržaje. Bitno mi je da vam to naglasim jer jednostavno moramo paziti, to su detalji, a detalje će nam igrati ulogu u glavnom dijelu treninga i na kraju krajeva na utakmici detalji igre ulogu. Znači ćemo projicirati 3 obrambene igrača, vraćamo se opet na 2 dodira i opet mi kao treneri pogledamo 2-3 ponavljanja kakva je reakcija tih igrača. Znači ovo je neki metodološki teži korak. Može.
Sejić, ajmo, brži izmene. Ajmo zeleni van. Jedan ostani, ajmo. Može. Samo radi. Dobar, dečko. Hvala, točno. Da zaključimo ovu priču, spomenuo sam te nekakve metodološke korake. Sljedeći metodološki korak bi bio 6-3 sa jednim dodirom, sljedeći metodološki korak bi bio 6-4 sa 2 dodira i opet nekakav zadnji metodološki korak gdje ćemo imati veći omjer napadača odnosno na obrane bi bilo 6-4 sa jednim dodirom. Znači dao sam vam sad nekakve smjernice u ovom kratkom periodu i nadam se da će vam koristiti od javljena rada. Hvala vam puno. Kratak rezime. Ključna riječ s kojom bih završio, a s druge strane i počeo provokaciju za vaša razmišljanja je balans. Balans između svega što ekipa i igrač pojedinac trebaju. Evo vam jednog primjera. Vjerojatno ste to, mnogi od vas su igrali, aktivno igrali. Jedna od stvari koja vas je jako nervirala u vašim karijerama bilo je kad je čitavo vrijeme trener inzistirao na ekipi. Ekipa je važna, ekipa je najvažnija, timsko jedinstvo, mi moramo zajedno smo jači i tako dalje. I to je točno. Dakle, nema nikakve dileme da tim postiže pobjedu. Međutim, svo to vrijeme kad ste bili igrači, a kao treneri ste to iz druge perspektive doživjeli, vjerojatno ste razmišljali o tome, daj nešto meni. Svaki igrač razmišlja, a na tome smo se naučili kod vrhunskih igrača, oni traže nešto za sebe. Ali ne traže nešto za sebe jednom tjedno, jednom nedeljno, jednom mjesečno. Igrači traže nešto za sebe svaki dan. Ovaj sustav koji smo vam prikazali, a temelji se i na znanstvenim istraživanjima i na iskustvima drugih vrhunskih ekipa i stručnjaka i na našem osobnom iskustvu, nudi balans. Balans između nečega što je najvažnije, a to je tim, ekipa, i pojedinac sa svojim potrebama. Istina, jel da? Dakle, pojedinac sa svojim potrebama traži pažnju. I mi mu tu pažnju moramo dati. Evo vam jedne prilike. Kroz performance, kroz predpripremu, dajte mu pažnju kao pojedincu. A zatim se ta pažnja s pojedinca seli na ekipu. I tako svaki dan. I pazite sad ovo, ima još jedna caka. Kako završavate priču? Performance počinje sa fakultativnim, izbornim dijelom za svakog igrača. On dođe ili ne dođe. Drugi dio performansa je obvezni dio za svakog igrača, kao što je ova prevencija o kojoj smo radili. A kako se završava trening? Vrlo često se trening završava tako da igrač opet ima nešto obavezno poslije treninga, makar rolanje ili istrčavanje ili bilo što drugo. I na kraju pokazalo iskustvo, još puno igrača ostaje svojih 5, 10, 15, neki 20 minuta raditi nešto za sebe. Je li to na terenu slobodnjaci, centar šutevi ili neke završnice, tehnički elementi? Ili je to nešto što se u klupskoj teretani ili nekom drugom prostoru odnosi na svoju brigu, baš program za njega? Dakle, vraćam se na riječ. Balans individualnih potreba i timskih potreba je put u kojem nema greške.
Izostavimo li nešto, a najčešće izostavljamo individualnu potrebu, ulazimo u grešku. Jer taj individualac kojemu damo će nam uvijek vratiti. Tako je u privatnom životu, tako nam je u obiteljima, tako nam je u svim situacijama, drugim poslovnim situacijama. Sjećam se, u bivšoj državi bila je čak neka reklama, slovenska reklama, daš, dobiš. Evo, s tim završavamo ovaj dio. Hvala vam lijepo na pažnji, a sad ću vas na neki način omogućiti da kolegama ili meni postavite pitanja ako ih ima.